Zbog sumnje u namještanje, o čemu smo već izvještavali, još prošli tjedan službeno je poništen natječaj za poziciju voditelja kapitalnog županijskog projekta Regionalnog centra kompetentnosti vrijednog više od 100 milijuna kuna. Ravnatelj turističke i ugostiteljske škole Antun Perušina za naše kamere objasnio je kako se kreće u ponovno pokretanje kompletne procedure za raspisivanje novih natječaja za pozicije voditelja projekta, koordinatora projektnih aktivnosti te administratora projekta koji će se u dijelu razlikovati od onih poništenih. Službeno očitovanje o spornim aktivnostima zatražila je Dubrovačko-Neretvanska županija, osnivač škole, ali i jamac za troškove projekta, a održan je i sastanak župana Nikole Dobroslavića i ravnatelja Antuna Perušine. Upozorili smo da moraju, naravno, vrlo odgovorno raditi sve postupke u tom projektu. On je vrlo složen, on je vrlo, složen vrlo je zahtjevan, međutim kad se s punom pozornošću to radi, onda će se, siguran sam, ostvariti rezultat koji si želimo. Podsjećamo u dvadeset 2021. godine turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik raspisuje natječaj za voditelja projekta u uspostave regionalnog centra kompetentnosti za kojeg su se pojavile sumnje kako se namješta za Marka Žmirka iz udruge Centar za karijere mladih. Uz to pojavile su se i brojne nelogičnosti vezane za njegovu provedbu. Od potpisivanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava još u lipnju prošle godine, kapitalnim projektom vrijednim više od 100 milijuna kuna upravljaju tek privremeni voditelji, a Marko Žmirak je na to mjesto, kako je sam kazao, došao još u studenom prošle godine bez prethodne provjere sposobnosti ili znanja zbog činjenice da je sudjelovao u pisanju projekta kao administrativni pomoćnik. Natječaj za poziciju voditelja ovog kapitalnog projekta nije raspisan na samom početku provođenja projektnih aktivnosti, jer škola nije znala da to može napraviti bez dopuštenja ministarstva. Osim toga, mnogima nisu bili jasni niti kriteriji samog natječaja. Za projekt čiji je službeni jezik engleski i koji se u potpunosti odvija u gradu Dubrovniku, prema raspisanom natječaju od kandidata se očekivala, podsjećamo još jednom, razina A2 španjolskog jezika. Iako je jasno definirana potrebna razina španjolskog jezika, s druge strane od kandidata se nije očekivalo i iskustvo na vođenju europskih projekata, čija je vrijednost barem približna iznosu od 100 milijuna kuna, koliko ukupno vrijedi regionalni centar kompetentnosti. S nelogičnostima vezanima za sam sadržaj poništenog natječaja suglasan i Župan Dobroslavić. S jedne strane se niko od prijavljenih nije ispunjavao sve uvjete, a očito se pokazalo da su i uvjeti koji su bili predviđeni bili prestrogi. A Dobroslavić poručuje kako zbog kompleksnosti samog projekta ne isključuje ni ponovno javljanje grešaka u njegovom provođenju i upravljanju. Ne može nitko reći da baš neće u daljem postupku biti nekih poteškoća, međutim siguran sam da sve poteškoće koje se eventualno pojave se mogu razriješiti. Iako je mnogima spona činjenica da kapitalnim projektom trenutačno ne upravlja osoba koja je na tu poziciju izabrana službenim natječajem, postupkom javne nabave ili provjerom sposobnosti, Marko Žmirak je ipak ostao na poziciji vršitelja dužnosti voditelja projekta, ali isključivo do onog dana kada na to mjesto bude izabran novi kandidat putem službenog natječaja čije se raspisivanje očekuje već krajem ovog tjedna. Mi ćemo, mi ćemo već sutra zatražiti od upravnih odjela iz Županije određene suglasnosti i onda krećemo čim dobijemo tu suglasnost. Ja pretpostavljam da će to biti u roku dan ili dva, mi ćemo krenuti s raspisivanjem natječaja. Znači možemo očekivati do kraja tjedna da će biti raspisan natječaj. Iz Ministarstva turizma i sporta poručili su kako će u skladu sa zakonskim zadaćama provjeriti usklađenost postupanja s propisima i ugovornim obvezama, te radili se u konkretnom slučaju o nepravilnosti. U slučaju da se utvrdi postojanje nepravilnosti, najavljuju kako će ministarstvo postupiti u okviru svojih ovlasti. Svakako nastavljamo pratiti razvoj situacije s projektom regionalnog centra kompetentnosti koji je od iznimne važnosti ne samo za grad Dubrovnik, već i za cijelu županiju.